Dobro večer. I vama dobro večer želimo. Pa evo, mene bi zanimalo na nebu iznad Zagreba u nedjelju. Što je to bilo oko 10 na večer? Ali sad reci u 10 na večer ili se kretalo? Prvo je stajalo jedno 10 minuta, vrlo sjajan objekt, a onda se počeo kretati. Nemam pojma. Ako je stajao pa se tek onda počeo kretati, onda to ne mogu ni zamisliti što je to. Ne znam, stvarno ne znam. Snimio sam mobitelom par fotografija i još par snimaka. Da, vrlo čudno se ponašao, to je bilo na sjeveru negdje. A recite mi koliko vremena je bilo to na nebu? Koliko vremena je bilo to što ste vidjeli? Koliko vremena ste gledali? Pa ne znam, ja sam to negdje malo prije 10 primijetio. Jedno 10 minuta je stajao taj objekt i onda se počeo kretat, pa opet stao, pa se kretao i onda je otišao skroz na sjever. Pa je tamo stajao jedno 10 minuta, pa opet počeo plesat i onda otišao na sjeveroistok, onda ga više nisam mogao vidjeti da su mi krošnje. A recite mi, kakav je njegov sjaj izgledao? Kako je bio sjaj? Ovo što sam snimio na mobitelu, kad ga onak zoomiram, žuti je, kugla žuta. Da. I baš je jako velik bio, veći nego što je Venera. Ja sam prvo mislio da je Venera, ali... Ne, to je puno jači sjaj. A pazite, ako ste govorili o promjeni položaja, kolika je to promjena položaja prividno bila? Pa kad sam ga vidio, kad sam rekao na sjeveru, to mi je, ali skroz visoko, skoro iznad glave mi je bilo. Da. I onda je otišao baš prema sjeveru, daleko, tako da se onda kad se udaljio, baš mala točkica je bio. A da li je bila promjena neke brzine u tog udaljavanja? Pa brzina, on se čudno kreto, onak krene, pa stane, pa opet krene. Da li je to bilo, jer pazite, nekad zbog same atmosfere se čovjeku čini da malo to vrluda, pa malo brže, pa malo sporije. Da li je to bilo baš ono očito nagla promjena brzine? Pa mislim nagla promjena, onak krene, pa stane, pa stoji neko vrijeme, onda ponovno ubrza. Dakle, ne mogu vam ništa konkretno reći, zaista. Pa i na mobitel kad baš čudno izgleda. Jer to ne ukazuje da je to neka pojava vezana za nebeska tijela ili za satelite, dakle pa ne mogu ništa reći. To je kao nekakva letjelica. Pa moguće, čujte, to može biti neka letjelica koja je negdje lebdjela. Da je možda neki dron ili nešto, ali s obzirom da je jako žut, očigledno je u orbiti negdje bio. Ne vjerujem, nije moglo biti u orbiti s obzirom da je stajalo i da je mijenjalo brzinu, onda to ne može biti nešto vezano, to mora biti vezano za zemljenu atmosferu, znate, za zemljenu atmosferu. Nešto što je imalo neko umjetno svjetlo. Da, zvijezde se još tad nisu mogle vidjeti, od na sjeveru još onak kao bilo malo svjetla. Da. Zvijezde su te kasnije došle. I samo bih još pitao za ponedjeljak ujutro, na jugu je bio mjesec i lijevo od mjeseca, sad ne znam, to bila zvijezda ili neki planet. Kad je to bilo, koji dan? U ponedjeljak ujutro. To je bilo jučer ujutro? Da, 4 sata. Pa onda su tu bili, je li bio bijeli sjaj ili žuti? Pa žuti onako, pa lijevo od mjeseca. Lijevo od mjeseca? Da, mjesec je onak na jugozapadu bio i lijevo od mjeseca. Sad ne znam, to bio zvijezda ili možda planet. U koji sad ste to gledali? U 4 ujutro. A negdje od 4. Da, pa gledaj, to je onda, jer Jupiter i Saturn su bili u blizini. Vjerojatno ste gledali Jupitera koji je sjajniji. Da, Jupiter je vjerojatno bio. Da. Hvala vam lijepa. Hvala. Da, žao mi je što vam nismo mogli pomoći, što vam Ante nije mogao pomoći. Izvolite.